Draga braćo i sestre, dragi vjernici, dragi ljudi dobre volje. Dok se spremamo na proslavu Vazma ili Uskrsa, razmišljamo o tajstvu Isusova uskrsnuća, njegovom čudesnom prilazu iz fizičke smrti u život. Riječ je o čudesnom obratu, na kakav ni Isusovi protivnici, kad su ga osudili na smrt, a ni njegovi učenici ni u snu nisu računali. Nakon uskrsnuća, Isus živi životom koji nije podložan zakonima prostora i vremena. Možemo se zapitati što za vjernike, nasljedovatelje Isusa Krista, znači njegovo uskrsnuće. Ali ne samo za vjernike, nego i za svakoga čovjeka. Ono ima više značenja. Jedno je od njih svakako to da ni naš život, ako vjerujemo u Krista, neće prestati prirodnom smrću, nego ćemo i mi zajedno s Kristom uskrsnuti iz tjelesne smrti na vječni život u Bogu. Pretpostavka tomu uskrsnuće je uskrsnuće po krštenju koje nas oslobađa od grijeha i tako sposobljava za onakav život kakvim Isus živio na zemlji. Isus od duše nije robovao nikakvome grijehu, pa samim time nije imao potrebe biti oslobođen od tog robstva, ali je nas svojom smrću i uskrsnućem oslobodio i time u naše živote unio neočekivan obrat. Draga braćo i sestre, dragi slušatelji, gledatelji, čitatelji, može nam se činiti kako nam je nemoguće raskinuti lance grijeha koji nas, bilo kao pojedince, bilo kao društvo, sapinju, ne dopuštajući nam podići se, uzletjeti, ostvariti svoje životne snove i ideale. Ali Uskrs nam dolazi s porukom da je obrat moguć, i pojedinačni i zajednički, obiteljski i društveni, jer Bog ljubi čovjeka iako je grešnik. Neka se i u našem životu dogodi takav obrat koji je moguć Isusovim uskrsnućem. S tom vjerom i nadom svima vama od srca čestitam i želim radostan i blagoslovljen Uskrs Gospodina našega Isusa Krista, ali i naš Uskrs zajedno s njime. Sretan Uskrs svima.